Ivane, kakva je sada situacija u gradu? Situacija je napeta u Kijevu, iz minute u minutu sve veći broj ljudi. U ovom trenutku procjenjuje se da ima gotovo 200.000 ljudi na ulicama Kijeva. U tijeku su dva prosvjeda skupa, jedan na centralnom trgu ovdje iza mene, drugi nedaleko zgrade vlade i parlamenta, na kojem su se tijekom čitavog dana danas odvijali sukobi, pa tako i u ovome trenutku. Prvi sukob u Kijevu izbio je rano jutros oko 8 sati, kada je policija probila blok prosvjednika, potisnula ih prema sjedištu grada. Prosvjednici su na policiju bacali molotovljive koktele, kamene brikete, topovske udare, dok je policija uzvratila bojevom municijom. I epilog tog prvog jutrošnjeg sukoba bila su dvojica poginulih od strane policijskih metaka, te jedna osoba koja je poginula nesretnim slučajem. Sukobi su se u nekoliko navrata po zapravo istom scenariju nastavili tijekom čitavog dana. Policija je dakle u nekoliko puta krenula u proboj prosvjednika, potisnula ih prema samom središtu grada, da bi nakon toga prosvjednici izvršili protuudar i potisnuli policiju na poziciju koju su do tada držali. U ovom trenutku, dakle, tamo su zapaljene gume, sve je puno vatre, sve je puno dima, situacija je dalje napeta. S jedne strane, kažem, ponovno lete kamene brikete, s druge strane policija uzvraća suzavcem i očito pred Kijevom još jedna napeta i besadna noć. Inače, epilog dosadašnjih sukoba tijekom dana do ovoga trenutka, dakle nešto od poslije 19 sati ovdje po lokalnom vremenu, je više od 1500 ozlijeđenih osoba. No sasvim sigurno po onomu što se događa na ulicama, to neće biti i konačna brojka. Inače, podsjetimo, danas na snagu su stupili sporni zakoni zbog kojih su i počeli prosvjedi u nedjelju poslije podne. Dakle, danas stupa na snagu da je zabrana antivladinih prosvjeda, a svi prosvjednici koji budu uhićeni, optuženi za izazivanje nereda, prijeti im kazna zatvora do 15 godina. Ivane, predsjednik Janukovič se danas sastao i sa nekim od opozicionih lidera. Može li to promijeniti nešto? Danas je održan sastanak između čelnika oporbe predsjednika Viktora Janukovića i ukrajinskog premijera, na koje se pokušalo naći zajedničko mirno rješenje ove krize. Sastanak je potrajao nešto više od 3 sata, poslije kojega nije bilo nikakvih izjava, nikakvih priopćenja za medije. Obje strane povukle su se u svoje tabore, najprije priopćiti svojim stranama ono što su dogovorili, ako su uopće nešto dogovorili. No evo, prije nekoliko trenutaka Vitali Kličko, dakle čelnik oporbene stranke Udar, bivši svjetski boksački šampion, izašao je ovdje na centralni gradski trg i obraća se nekoliko desetaka tisuća ljudi koji su se okupili. Kroz idućih 10 minuta bit će poznato, dakle, što je rekao, i priopćit će odluku koja je dogovorena, kažem, ako je dogovorena na tom današnjem sastanku.